Nakon nastupa Panonskog tamburaškog orkestra iz Pečuha u Zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog u sklopu Festivala Hrvatske bratske zajednice Tambure kroz generacije 6. srpnja održan je zajednički koncert i u Pečuhu. Na zajedničkom koncertu u Pečuškoj Franjevačkoj crkvi gost Panonskog tamburaškog orkestra iz Pečuha bio je američki orkestar Sveti Juraj iz dalekog Cockburga, Pensilvanije. Danas imamo jednu veliku čast. Mi kao domaćini Panonski tamburaški orkestar iz Pečuha, u goste su nam došli grupa iz Cockburga, znači orkestar, njihov veliki orkestar, podmladak, i zajednički ćemo napraviti koncert ovdje u crkvi Svetoga Franje u Pečuhu. Prije tjedan dana je bio veliki festival u Lisinskom u Zagrebu gdje su 40 grupa iz Kanade i Amerike došli, a mi smo bili gosti njima tamo. I onda smo, još kada smo dogovarali prije podosta, sad već to ima vremena, onda smo dogovorili jedan zajednički koncert i ugostiti grupu iz Cockburga ovdje kod nas. A to je grupa koja je predsjedništvo Hrvatske bratske zajednice, oni su glavni u Hrvatskoj bratskoj zajednici u Americi, a to je najveća zajednica Hrvata i najduže, 135 godina čini mi se da oni sad već dugo djeluju. Prijateljski odnos i suradnja između dva orkestra uspostavljeni su još prije 2 godine kada je Panonski tamburaški orkestar iz Pečuha posjetio Sjedinjene Američke Države. Ove godine suradnja se dodatno učvrstila zajedničkim koncertima u Hrvatskoj i kod kuće. Suradnja već traje nekoliko godina. Ja smo mi otišli prvo, Panonski tamburaški orkestar je otišao na turneju u Ameriku, u Las Vegas i Los Angeles, to sad već ima 2 godine i tamo su se lijepo povezali sa puno ljudi, svirali zajedno, izmijenili kontakte i sada već polako održavamo koncerte ne samo u Mađarskoj, nego i u Hrvatskoj, zajedno i u Americi. Zajednički koncert bila je izvrsna prilika da dva orkestra podijele svoja iskustva i znanja. Zajednički rad zbližio je 2 ekipe, 2 orkestra, čiji je rezultat bio fantastičan zajednički tamburaški koncert. Jo, čućemo svašta, čućemo klasičnu glazbu, tradicijsku glazbu, čućemo nešto što sam ja skladao za Panonski tamburaški orkestar, znači našu glazbu baš koja još nije nigdje čujena, jel? Tako, bit će svega. A od naših kolega Hrvata iz Amerike, to vidit ćemo, to je nek bude tajna. Panonski tamburaški orkestar završio je vrlo aktivno razdoblje zajedničkim koncertom s Amerikancima, nakon kojeg će se uslijediti kratki odmor u životu orkestra. Od rujna će s novom snagom započeti probe i nastupe. Za sada, za ovo polugodište do ljeta sada smo gotovi, pa ćemo, dosta je bilo posla i bili smo u Lisinskom u Zagrebu, sada ovdje u Pečuhu, tako da ćemo napraviti jednu malu kratku pauzu preko ljeta, a onda ćemo već na jesen sigurno moći očekivati neki koncert i ovdje. Organizacijske zadatke vezane uz put Ameriku prije 2 godine, kao i daljnje angažmane i karijeru orkestra, aktivno vodi i Zoltan Vizvari, za kojeg je ostvarenje sna bilo to što su uspjeli pozvati Hrvatski orkestar iz Amerike. Pa evo, današnja prilika je jedna izuzetna, neponovljiva prilika. Panonski tamburaški orkestar je dobio jedan poziv prije 2 godine u Ameriku na tamburaški festival Hrvatske bratske zajednice. Ovaj festival je bio jubilarni festival, 35. i baš se odvijala u Las Vegasu. Pa mi smo razmišljali puno o tome da li pa vrijedi nama otići ili ne vrijedi ili ne znam. Pa ipak odlučili smo da ćemo nekako probati realizirati ovaj san ili ne znam ovaj poziv. I evo, uz pomoć naše zajednice, i to je tako, hvala Bogu, to je istina, da uz pomoć naše zajednice mogli smo iz donacija pokupiti sva sredstva što je trebalo za to da mi stignemo na onaj festival. I evo, bili smo tamo, proveli smo 3 nezaboravnih dana tamo u Las Vegasu, družili se sa ovim ljudima, pričali sa ovim ljudima i evo, možda smo i sklopili neka prijateljstva.
I na onom festivalu predsjednica Hrvatske bratske zajednice je obećala da će nas pozvati. Ona je rekla inače iznenada da se organizira jedan vrhunski, ogromni festival u Zagrebu i da smo mi pozvani na onaj festival. I evo, prošle godine ona se javila i dobili smo poziv na onaj festival, a dobili smo još jedno iznenađenje. Oni žele doći do nas. Pa, ja nisam vjerovao kad sam to pročitao i evo, i ovaj san se realizirao i sad smo tu, sad kreće polako koncert, zajednički koncert sa tamburaškim orkestrom Sveti Juraj iz Kogburga. Znači, ja sam oduševljen i malo i iznenađen. Za orkestar koji dolazi iz Amerike, europska turneja je vrlo naporna, ali i kulturno vrlo bogata. So we're a Croatian tamburica orchestra from Kogburg, Pennsylvania, which is located about 45 minutes outside of Pittsburgh, Pennsylvania. And in 2022, Panonski Tamburaški from Peču here came to our festival in Las Vegas, sponsored by Hrvatska bratska zajednica. And we have the opportunity to celebrate with them finally in their hometown. And it really is an honor to be here and cherish the time that we're having here in this beautiful city. This is the first time any of our people have been to Peču. And due to their abilities and what they did in Vegas, all of our 50,000 members now know Peču in the United States. So we're very excited to celebrate with them. We're hoping to continue this over years and years. And anytime we come to Croatia, we're definitely going to make a stop in Peču. Prvo su se predstavili u domovini, u koncertnoj dvorani u Zagrebu, a zatim je pečuški koncert bila njihova druga veća postaja.